vjerujte mi da niste mogli izabrati bolji grad. Grad koji je uvijek kroz svoju povijest imao uspone i padove i dizao se. I prošli ste kroz njega i vidjeli ste šta nam možda treba i ne treba. Došli ste da dadete jednu toplu riječ koju ste znali uvijek reći ljudima koji su vas poštivali, koji su vam vjerovali i gdje su u svojoj misiji uvijek dali jasnu poruku. Što je to život i što je to u životu što se treba cijeniti. Dajte to, recite to našim ljudima i neka ti ljudi dobiju više snage, više samopouzdanja. Želimo vam donijeti radost, želimo da krene sve, Petrinja se obnavlja, želimo jedan lijepi suživot, želimo svim građanima ovoga grada, Hrvatima, Srbima, muslimanima, Bošnjacima, svima. Želimo da se poštuju, želimo jedan lijepi suživot, želimo prosperitet ovom gradu, ne da se samo obnavljaju zgrade, nego da se ljudi vole. Želimo da se poštuju ljudi, želimo da bude protočnost između srca, želimo da nikakva vjera i ništa ne bude nešto što nas razilazi, nego da nas povezuje, da to nešto bude lijepo. Ja vam se zahvaljujem sa velikim poštovanjem što ste baš došli u grad Petrinju. Zahvaljujem se našem Franti koji mi je došao i rekao imamo aktivnosti takve, bio sam sretan. Zahvaljujem se biskupu. Biskup je sigurno čovjek koji je odigrao veliku ulogu i tu je naša suradnja kroz sve ono što smatram da kroz obnovu, duhovnu obnovu, što vi na kraju i govorite, što svaki čovjek bez razlike, na sve razlike prihvaća i to vam vjeruje. Zato sam sretan da vam mogu dati jedni par simboličnih ovih petrinjskih naših poklona koje dajemo od srca i na sjećanje da ste bili u gradu u kojeg trebate ponovo doći. Došao sam vam u Petrinju da vam pokažem kako boli kad se voli, a kad se svoje voli, onda posebno boli. Čuvajte svoju rodnu grudu. Petrinja je dovoljno potrpila. Ne izgubite ono svoje. Ovdje žive razni ljudi i oni vole i njih boli, jer vole. Hvala vam, gradonačelnik. Hvala vam. Znate, i vas će netko naslijediti. Neka cijeni ono što ste vi voljeli i zašto ste trpili. Hvala. Hvala vam. Hvala vam.